Poštovani gledatelji, želim vam dobro večer. Gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Naš večerašnji gost je saborski zastupnik SDP-a i predsjednik saborskog odbora za Ustav, Poslovnik i politički... Potpredsjednik, ja se ispričavam. Saborskog odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Gospodin Peđa Grbin, ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljima. Ja sam se na vrijeme ispravio, iako ste bili predsjednik. 3,5 godine. 3,5 godine ste bili predsjednik tog važnog odbora. Odbora koji se prije nekoliko dana sastao i bila je tema, sastanka je bila usmjerena u jednom pravcu. Očekivalo se da će doći i sam ministar gospodarstva, koliko se sjećam, ali nije došao. No, u tom trenutku je zapravo tema otišla u jednom sasvim drugom pravcu i mislim da ćemo tu temu ili s tom temom otvoriti večerašnju emisiju. To je zapravo bila priča oko konstituiranja odbora. Vaš odbor je, koliko mi se čini, u cjelosti konstituiran, ako se ne varam. Našem odboru je u jednom trenutku svalio mandat nakon što je kolega Miličević iz Županje prepustio svoje mjesto u Saboru, čini mi se kolegi iz HSS-a, ali evo ovaj tjedan smo se ponovno ekipirali. Naš odbor dakle funkcionira u punom sazivu, 13 članova. Naravno, riječ je o odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Naravno. Tu su zapravo nastali prijepori. Prijepori su nastali oko toga, oko imenovanja bivšeg ministra unutarnjih poslova, gospodina Ranka Ostojića, na mjesto čelnog čovjeka tog odbora. Zašto je po vašem mišljenju uopće došlo do prijepora po tom pitanju, odnosno po pitanju imenovanja samog Ranka Ostojića? Dakle, prvo moramo krenuti od forme samog tog odbora. Normalno je u svakoj parlamentarnoj proceduri da većina diktira tempo. I većina je tako na neki način određuje koji će odbori pripasti njoj, koji će odbori pripasti opoziciji. Na neki način definira se i mjesta gdje će biti predsjednik, potpredsjednik i tako dalje. Međutim, jedan odbor je specifičan. A to je odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Zašto? Zato što je 2006. godine, kada se taj zakon donosio, na neki način i pod utjecajem Europe, država članica Europske unije, Hrvatska prihvatila sustav parlamentarnog, znači građanskog nadzora nad obavještajnom zajednicom, koji se provodi putem odbora kojim je uvijek na čelu netko iz opozicije. Ali ne bilo ko, nego osoba koja dolazi iz najjače oporbene stranke, što je u ovom trenutku SDP. Samim tim to daje legitimitet onome što ste vi zapravo zatražili od početka, to je da vaš čovjek koji je zapravo bivši ministar unutarnjih poslova, bude na čelnom mjestu tog odbora. S druge strane, HDZ se tome usprotivio. To smo vidjeli i argumentacija je bila da se zapravo radi o čovjeku koji je nestabilan. Ja sad otprilike parafraziram, ali je kao bilo rečeno za Ranka Ostojića da zapravo, evo, nije, ajmo to tako reći, nije kompetentan za tu poziciju. Pa, točno. Po mišljenju većine. Naš stav je da mi jednostavno ne možemo prihvatiti da netko kadrovira po našoj stranci. Ako je zakonom propisano da osoba dolazi iz reda SDP-a, onda smatramo da SDP ima pravo odrediti tko će biti ta osoba. A stvar je nakon toga parlamentarne dobre prakse, ako hoćete i kulture, da se taj stav prihvati. Jer mi kao opozicija nemamo mogućnosti sami to izglasati, sami to provesti kroz parlament. Ali na trenutak pozabavimo se kolegom Ostojićem. Prije svega, kolega Ostojić je 4 godine vodio ovaj odbor. Ja ne znam baš da li se iza njegovog vođenja tim odborom vuku nekakvi repovi, nekakve nezakonite radnje koje bi davale za pravo vjerovati da on ponovno neće moći dobro voditi taj odbor. Dapače, dobro ga je vodio, vrlo jednostavno. Nakon toga, 4 godine je služio ovoj državi kao ministar unutarnjih poslova. O njegovoj stabilnosti prije svega govori izbjeglička kriza, govori kamp u Slavonskom Brodu, govori kamp na granici sa Srbijom, govori sve ono što je ministar napravio, govore tisuće, stotine tisuća izbjeglica koji su pohvalile svoj tretman u Hrvatskoj i rekle da je bio najbolji na cijeloj izbjegličkoj ruti, najbolji od Sirije do Njemačke na tom teškom putu kojeg su prošli. I za kraj, ono što govori o sposobnosti kolege Ostojića da bude predsjednik ovog odbora je činjenica da kolega Ostojić posjeduje europske sigurnosne certifikate koje je morao steći da bi mogao sjediti
na vijećima Europske unije na kojima se raspravljalo o sigurnosti Europske unije. Dakle, kolega Ostojić je do jučer sjedio sa svojim kolegama ministrima unutarnjih poslova iz Njemačke, Velike Britanije, Francuske, Italije, govorio o najosjetljivijim sigurnosnim pitanjima Europske unije, a danas nam netko govori da on ne bi mogao voditi ovakav odbor. Zašto mislite da on smeta? Po čemu mislite da, ili zbog kog razloga mislite da smeta HDZ-u? Što je to što smeta? Meni u ovom trenutku više djeluje da im nije smetao Ranko Ostojić kao takav, nego su željeli da nema parlamentarnog nadzora u trenutku kada je predsjednica na ovaj način, u stvari kršeći zakon, započela sa smjenom ravnatelja sigurnosno obavještajne agencije. U stvari, željeli su neke stvari provesti ispod stola. Ali ne samo mi, nego cjelokupna hrvatska javnost to im nije dopustila. Mi ćemo se, kasnije ćemo ući u tu temu, vezano za smjenu Dragana Lozančića, ali prije toga bi zapravo ostao na ovom političkom trenutku gdje, u jednom gdje se raspravlja zapravo o Ostojiću i gdje na neki način MOST ulazi u situaciju da opet on odlučuje o tome, dakle da on predstavlja prevagu i na neki način u tom trenutku Robert Podolnjak nakon samog odbora kaže ili po izjavi zapravo se stiče dojam njegovog stava koji je naklonjeniji u tom trenutku SDP-u. Pitanje koje se u tom trenutku dogodilo, ja bih htio upravo vaš komentar, to je političko pitanje, je li zapravo na neki način MOST u nekakvim ključnim situacijama postao pozicija unutar same pozicije? Pa mi smo, odnosno ne mi, ali dio hrvatske javnosti, pogotovo dio koji je podupirao MOST u trenucima kad je on nastajao ili koji ga je podupirao nakon što su provedeni ovi parlamentarni izbori, bio je sretan sa trećom opcijom. Međutim, ako u državi imate tri opcije, od kojih su dvije velike i na neki način izjednačene, onda ta treća opcija ima vrlo tešku zadaću. A ta zadaća je u ključnim pitanjima preuzeti odgovornost i prikloniti se jednoj ili drugoj strani. Jer mi od MOST-a ne dobivamo nikakve suvisle ideje, nikakve suvisle prijedloge kojima bi se neko drugi od nas mogao prikloniti. Dakle, mi imamo situaciju. SDP predlaže svoje, HDZ predlaže svoje, gospodo iz MOST-a, sami ste to tražili, sami ste htjeli biti u toj poziciji, sada odlučite. Da li su oni opozicija? Unutar pozicije. Na to ne mogu odgovoriti. Zato što bi to zahtijevalo analizu njihovog činjenja. A ono što sam od MOST-a do sada vidio je u stvari oklijevanje. Prije svega oklijevanje u tom preuzimanju odgovornosti koju su dobili i strah. Za sada MOST je vođen strahom na koji način će javnost percipirati njihove odluke. Kada ovo razdoblje malo prođe, kada se oni uhodaju, kada iz vlade počnu dolaziti prvi konkretni prijedlozi, a mi iz vlade još nismo dobili niti jedan konkretan prijedlog. Dobro, bez vlada obzira, nije ni konstituirana do kraja. Vlada nije do kraja konstituirana, ali predsjednik vlade je povjerenje predsjednice Republike dobio prije mjesec i po. U tih mjesec i po, osim kadrovskih pitanja, minimum što i ja kao hrvatski građanin imam pravo očekivati je da vlada smisli barem jedan prijedlog koji će uputiti Saboru, a da nije kadrovsko rješenje da u Upravnom vijeću Državnog ureda za upravljanje državnom imovinom sjede i Karamarko i Petrov, oko čega su se dva tjedna natezali, jer toliko traje izglasavanje i rasprava o zakonu koji ima jedan jedini članak. Gospodine Grbin, vi ste otvorili još jednu temu koja je jako važna, a to je zapravo tema smjene Dragana Lozančića s čelne pozicije SOA-e. Ono što ste konstatirali je vrlo interesantno, a to je da je zapravo to protuzakonito. Zašto mislite da je ta smjena protuzakonita? Postoje države, i to nije sporno, koje su odredile da osoba, bilo na čelu države, bilo na čelu vlade, ima diskrecijsko pravo u odabiru ko će, koje vrijeme i na koji način obavljati, vršiti dužnost čelnika sigurnosno obavještajnog aparata, da pojasnimo to našim gledateljima, glavnog špijuna u državi. Hrvatska nije jedna od tih zemalja. 2006. U biti kroz jedan kompromis koji je nastao zbog problema koji su postojali u sigurnosno obavještajnom aparatu i 90-ih. I sjetimo se, kako se zvao, Podbevšek, tamo negdje u prvoj polovici 2000-ih. Donijeli smo zakon koji je regulirao način funkcioniranja ravnatelja sigurnosno obavještajne agencije. A to znači, ravnatelja imenuju zajednički predsjednik Republike, odnosno predsjednica Republike, i predsjednik vlade, odnosno predsjednica vlade. Taj ravnatelj ima mandat od 4 godine, a može prestati mandat isključivo na temelju zakonom propisanih razloga.
Nema pitanja povjerenja, nema pitanja toga da li mi je neko simpatičan, nema pitanja da li ga ja želim ili ne želim. Ne, ti ga možeš smijeniti samo ako on krši zakon, ako je on počinio kazneno djelo, ako se toliko razboli da ne može obnašati svoju dužnost i tako dalje. Ne možeš ga smijeniti zato što se to tebi hoće. Hrvatska nije takva zemlja. Ako to želite promijeniti, gospodo, uputite zakon u proceduru, promijenite ga, objasnite javnosti da hoćete u potpunosti kadrovirati po sigurnosno-obavještajnom aparatu, ali do tada morat ćete poštovati zakon. Ali u ovom trenutku predsjednica potpisuje, ona ima svoju argumentaciju, ona kaže ja sam izgubila povjerenje, ona je potpisala zahtjev za smjenom i to se malo promijenilo. Mi to još ne znamo. Da. Mi to još ne znamo zato što to njeno rješenje, taj dokument nitko nije vidio. Jedino što smo vidjeli je prošloga petka priopćenje za javnost iz ureda predsjednice Republike. Da, ona je, evo, prije dva dana se obratila javnosti, ona je rekla da je ona potpisala, inače prva verzija bila da je potpisala smjenu, što je nemoguće. Tako je. I ta je verzija brzo povučena, dakle, iskorigirana. Potpisala je zahtjev za smjenu i nakon toga je, naravno, idući supotpisatelj da bi došao do smjene Dragana Loznančića, treba biti gospodin Tihomir Orešković, premijer. Tako bar zakon govori. I tu je praktično zapelo. I tu je stalo. Zašto mislite, evo, kako je vaše mišljenje, zašto je došlo do tog zastoja? Je li zapravo na neki način tu došlo do razmimoilaženja između premijera i predsjednice? Pa ja imam određeno razmišljanje po tom pitanju i ono proizlazi iz nekih činjenica koje smo vidjeli prošli tjedan. A to su činjenice da su se predsjednik vlade i predsjednica Republike sastali. Očito je da su razgovarali o sigurnosno-obavještajnom aparatu, a to proizlazi iz izjava za javnost koje je predsjednik vlade dao prošloga petka. Kada je jasno rekao da je to tema o kojoj će se još razgovarati i da je to tema koja nije zatvorena. I šta se događa za vrijeme njegovog obraćanja javnosti? Puf! Predsjednica u prvoj varijanti potpisuje razrješenje, u drugoj varijanti započinje postupak za smjenu. U prvoj varijanti kaže to je zbog kršenja zakona, u drugoj varijanti kaže to je zato što je izgubio moje povjerenje. Jasno je da predsjednik vlade, koji se i ovako nalazi u situaciji da je na čelu države koju u osnovi ne poznaje, mora donijeti odluku o materiji koju ne poznaje, vezano uz ljude koje ne poznaje, u državi koju ne poznaje. Jasno je. Jasno je da mi imamo ozbiljan problem. U tom trenutku, kao što ste i sami rekli, predsjednica potpisuje zahtjev za razrješenjem. Argumentacija, kao što je u ekskluzivnoj izjavi rekla i prije dva dana, kada se zapravo prvi put nakon cijele ove afere i obratila javnosti, razlozi ostaju za sada tajni, ali ono što je činjenica je da je ona izgubila povjerenje. Je li, po vašem mišljenju, ipak u cijeloj ovoj priči došlo do proboja, sigurnosnog proboja, dakle informacija, i s druge strane, dakle, je li, koliki je zapravo, po vašem mišljenju, i da li uopće postoji Loznančićev krimen, i s druge strane, je li zapravo Loznančić može ostati na poziciji koja zapravo je jednim dijelom i pozicija da se zaštiti institucija predsjednice države, ako je predsjednica osoba koja je jasno i glasno rekla ja njemu više ne vjerujem. Ovako, dakle, jasno je da je ova situacija u kojoj se sada nalazimo neizdrživa. Ona je za obavještajni aparat vrlo nezgodna. I ne samo za ljude koji su mu na čelu, već i za ljude koji u sustavu njega rade, koji su državni službenici, kao i mnogi drugi. Ovo na njih vrlo negativno utječe, jer se na neki način špekulira da oni nisu radili dobro. I sad dolazimo u jednu vrlo zanimljivu situaciju. Predsjednica je očito odustala od teze da je Loznančić kršio zakon. Zašto? Zato što je u zakonu propisano na koji način se to utvrđuje, a to se utvrđuje nadzorom. Stručni nadzor, kojeg bi trebalo napraviti putem Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost, nije proveden. Drugo, predsjednik vlade jasno kaže da sigurnost Republike Hrvatske nije ugrožena, da sigurnosno-obavještajna agencija radi dobro i u stvari hvali ravnatelja te agencije za dosadašnji rad. I onda se postavlja pitanje, ako ravnatelju mandat traje, pazite, do listopada ove godine, ne da ga oni moraju trpiti 2, 3 ili 4 godine, nego samo do listopada ove godine. Ako je sigurnosno-obavještajna agencija radila dobro, ako je njen ravnatelj radio dobro, zbog čega ga onda mijenjamo?
Ja to ne razumijem. Predsjednica isto tako u svojoj izjavi rekla, ja sam bila vrlo jasna, čak i za vrijeme moje kampanje sam bila jasna da zapravo želim smjenu čelništva obavještajne, sigurnosno obavještajne agencije, jer već tada sam dala do znanja, dakle parafraziram predsjednicu u njenoj izjavi, već tada sam dala do znanja da taj dio ili ta struktura ili ti ljudi možda ne rade svoj posao, odnosno nemam povjerenja. I zašto predsjednica zapravo, ona je zapravo imala pravo na zahtjev poslati i Milanoviću za vrijeme Milanovićevog mandata kao premijera. Zašto to radi sada za vrijeme Oreškovića, a ne kada je Milanović bio? Ne samo da je ona mogla zahtjev za smjenu uputiti predsjedniku tadašnje vlade Zoranu Milanoviću, ona je u bilo kojem trenutku mogla potpuno autonomno, bez da ikoga pita o tome, od Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost zatražiti provođenje nadzora. Ona je nadzor mogla predložiti i Hrvatskom saboru da se provede putem odbora, kojem je na čelu tada bio profesor Tuđman. Dakle, osoba za koju, barem se nadam, uživa povjerenje predsjednice Republike. Niti jedan od tih mehanizama ona ne koristi. Čeka da dolazi Tihomir Orešković, koji se očito ne snalazi. I po mojem mišljenju, pokušava mu uvaliti nešto u biti ispod stola. Da, ali sad u ovu priču se uključuju ostali faktori koji predstavljaju vrh državne tako vlasti. Je. U međuvremenu se Božo Petrov kao potpredsjednik vlade susreće s Lozančićem. Postoji određena komunikacija između Lozančića i Oreškovića, koliko mi se čini. Postojala je određena ideja, sad ne znam koliko je i u kojoj fazi je ta ideja, a to je da se zatraži da se sam Lozančić obrati Saboru. Je li to zapravo moguće da se zapravo vidi Lozančića u Saboru, odnosno da se otvori ta tema smjena Lozančića u Saboru, odnosno povjerenje ili nepovjerenje Lozančića u Saboru, i je li to moguće s obzirom na nekonstituiranje samog odbora ili za sad nekonstituciju samog odbora do kraja samog odbora za ustav, za unutarnje poslove i nacionalnu sigurnost? Pa ja bih volio da u ovoj zemlji kolege prije nego što počnu govoriti o nekoj temi prouče relevantnu materiju koja se na tu temu odnosi. Prvo se to odnosi na predsjednicu Republike koja još u svojoj kampanji je pokazala nesnalaženje oko toga koje su njene ovlasti. Sjetit ćete se da je pričala o svemu i svačemu, osim onom što je doista ovlast predsjednika Republike. Kolege iz Mosta bi isto tako mogli proučiti zakon o sigurnosno-obavještajnom sustavu Republike Hrvatske, a i Ustav. Tamo je jasno da je razrješenje osobe koja je na čelu sigurnosno-obavještajnog aparata u isključivoj nadležnosti predsjednice Republike i premijera. Oni, naravno, u donošenju odluka imaju neke mehanizme koje mogu kontaktirati. Prije svega stručni nadzor putem Ureda Vijeća. Ali saborski odbor mogu i ne moraju konzultirati. U tom kontekstu, Sabor nema ovlasti zatražiti da se prije donošenja odluke provede postupak pred Saborom. Eventualno, ako smatraju da je prekršen zakon, onda mogu tu temu kršenja zakona otvoriti na sjednici odbora ili se za to može osnovati istražno povjerenstvo. Meni se čini da Most ovdje, kao i prije što sam govorio, samo kupuje vrijeme kako ne bi morao donijeti odluku o nečem što će dugoročno biti važno. Jer Božo Petrov ne može utjecati na to glasovanjem na vladi, recimo, hoće li Orešković potpisati ili ne. On može samo priprijetiti. To je odluka Oreškovića. On može samo priprijetiti, ja ću izići iz vlade ako ti to učiniš. Nisam primijetio da je on išao sa takvom prijetnjom, nego nešto onako ambivalentno, nešto blago, čisto kao mi se s time znači, ne slažemo, znači, pa traže alibi. Da, vi smatrate da zapravo ne postoji mogućnost da dođe do nekakvog osnivanja, nekakvog istražnog povjerenstva u Saboru, koje bi zapravo, evo recimo kao u slučaju Nixona, koliko mi se čini, da, vraćamo se na Watergate. To su... Je li zapravo tu postoje? Neki su medije, neki su u javnosti izašli s takvom paralelom. Znači, vi smatrate da to ovdje... Sada kada govorimo o samom postupku razrješenja Lozančića i njegovom toku, recimo onako kad ga razmatramo samo procesno, mislim da u tom dijelu ne. U tom dijelu ne. Ali ako ćemo govoriti materijalno o onome što su stvarni razlozi zbog kojih predsjednica više Lozančića ne želi,
E, onda bi se tu nešto moglo i naslutiti. Ja, za razliku od nekih mojih saborskih kolega, neću tvrditi da sam upoznat sa stvarnim razlozima za smjenu, jer nisam. Moj sigurnosni nivo nije takav da bih ja te podatke ne trebao, nego smio imati. Međutim, iz nekih medijskih napisa, koji upućuju recimo i na sukob interesa možebitni predsjednice Republike, o čemu se nedavno očitovalo i nadležno povjerenstvo, svakako postavljaju pitanja što je to predsjednica radila, s kime se predsjednica družila i zašto. Neke vaše kolege su bile, predsjednik stranke je rekao da se družila s polusvijetom. Gospodin Stazić je bio još eksplicitniji. Rekao je da se družila i sa narkomanima, sa dilerima koji su bili na inauguraciji i tako dalje, osuđenima. Je li to ipak jedna retorika koja priliči i je li se zapravo tako može na neki način komunicirati i prema instituciji same predsjednice? Jer ovo je situacija koja stvarno nije ugodna i ne samo za predsjednicu, nego i za cijeli niz ljudi koji su okolo, pa i za cijelu zemlju i nacionalnu sigurnost. Svako od nas kada medijski nastupa ima svoj stil. Ja se u svom stilu trudim izbjegavati kvalifikacije. Iako poštujemo i stav gospodina Stazića. Ali s druge strane, ako zanemarimo stil koji je osebujan, koji je nekad oštar. Dobro, malo grubo ipak to. I grub. Ali što od onog što kolega Stazić govori nije točno? Da li sam ja doveo, nazovimo ga imenom i prezimenom, da li sam ja doveo Bujanca na inauguraciju predsjednice Republike ili ga je zvao neko iz njenog ureda? Ja ga nisam doveo tamo. Nisam ga uzeo za ruku, posjeo na Markov trg. Sigurno da se nekad dogodilo i vašem stranačkom predsjedniku, odnosno bivšem premijeru, da je možda i u njegovom društvu bio neko ko je možda naravno bio... Naravno da se dogodilo. Mislim, da. Ali mi, recimo, baš u primjeru gospodina Bujanca imamo kontinuitet. Kontinuitet njega viđenog u društvu sa predsjednicom Republike, kontinuitet njega viđenog u društvu sa predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice i tako dalje. Znači, on je očito dobro došao u tom društvu. Znači da je Bujanac zapravo po vama najveći grijeh, nije? Bujanac je samo jedan od onih. Mi imamo i druge koji, za razliku od njega, možda još nisu kazneno osuđivani, ali za koje velik dio javnosti, pogotovo gledateljstva našeg u Dalmaciji koji nas gleda, misle da nose puno veći krimen, kao što je recimo gospodin Mamić. Kako biste zapravo prokomentirali činjenicu da je gospodin Dragan Lozančić osoba koja je na čelu SOA-e, dakle sigurnosno obavještajna agencija, a ima dvojno državljanstvo? Pa ako nije sporno da nam na čelu države bude osoba, odnosno na čelu vlade i koja nadzire i koja razriješuje, imenuje šefa sigurnosno obavještajne agencije koja ima državljanstvo jedne zemlje malo sjevernije od Sjedinjenih Država, onda nije sporno niti da državljanin SAD-a bude na čelu sigurnosno obavještajne agencije. Ali opet s druge strane, to bi se možda postavilo kao pitanje da se radi o zemlji koja nije prijateljska, a Sjedinjene Države od 90. do danas su naš partner i prijatelji. Pokazali su se da su tu uz nas u svakom sigurnosnom pitanju. Posjetimo se samo ovog ljeta kada se otvorilo pitanje arbitraže sa Slovenijom i jasne poruke koje je došlo od veleposlanika SAD-a. Eto ga, puna nam je zemlja Amerikanaca, a oni svi govore kao idu mladi u Ameriku i tako dalje. Očito se više vraća ljudi iz Amerike u Hrvatsku nego što ide iz Hrvatske u Ameriku. A biste li se vi družili s Bujancem, evo kad smo već Bujanca spomenuli? Ne bih. Ni pod kojci. Pa gledajte, Bujanac vodi svoju emisiju isto kao i vi. Kod vas ću doći kad god me pozovete, kod njega sam odbio svaku put. Hvala lijepo na komplimentu. Ali evo, u demokraciji smo. Ima svako pravo na svoje mišljenje. Ima svako pravo na svoje mišljenje. Isto tako imam ja pravo ne družiti se sa ljudima čiji mi stavovi, čije mi ponašanje jednostavno ne odgovara. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Naš večerašnji gost je Peđa Grbin, mi ćemo se odmoriti u skratiti EPP blok. Nakon toga se vraćamo u studiju, govorit ćemo o listama izdajnika, ali i o ministru kulture Hasanbegoviću. Ostanite uz nas.